Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović potvrdio je da će njegova stranka u parlamentarnu proceduru uputiti svoj prijedlog izmjena izbornog zakona o pitanju grada Mostara. A on glasi: Gradsko vijeće sastoji se od 35 vijećnika koje neposredno biraju birači koji su upisani u centralni birački popis za glasanje na teritoriji cijelog područja grada Mostara. Najmanje 3 člana svakog konstitutivnog naroda i jedan pripadnik ostalih bit će zastupljeni u gradskom vijeću. Gradonačelnik će se birati kroz gradsko vijeće. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović jučer je kazao da je prijedlog HNS-a neprihvatljiv. Čović je kazao da u HNS-u ostaju otvoreni za nove prijedloge, te da razgovora na nivou predsjednika sa SDA više neće biti. Mi ćemo s tim prijedlogom ići u parlamentarnu proceduru i nikakvih problema nema da otklonimo sve ono što neko misli da nije urađeno na najvišim mogućim standardima, da bi Mostar i kroz izborne zakonodavstva ostaje jedinstven grad bez bilo kakvih podjela, da izbore organiziramo normalno kao i svim drugim sredinama drugih desetog. Mislim da na temu Mostara više sa SDA-om neće biti razgovora što se tiče predsjednika stranke. Da li će na lokalnom razinu neko to razgovarati, u to uopće ne ulazim, do sad i niko nije sputavao ni jedne ni druge. Nakon što je sinoć razgovarao sa stranačkim rukovodstvom u Mostaru i HNK, predsjednik SDA Bakir Izetbegović izjavio je da će ova stranka braniti jedinstveni Mostar i pozicije Bošnjaka zagarantovane Dejtonskim sporazumom. Mišljenja je da su se u tišini trebali približiti stavovi dvije stranke i onda se u javnosti pojaviti sa nečim što, kako kaže, može proći. Iz izjava Izetbegovića posve je jasno da je u cijeloj priči oko uređenja Mostara postojao zajednički dogovor SDA i HDZ-a da se sve dogovara u tišini i zakulisno, bez znanja i učešća javnosti. Sada, minut do 12, samo nekoliko sedmica prije isteka roka za implementaciju presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, dvije partnerske političke stranke sa potpuno suprotstavljenim pristupima rješavanju problema Mostara praktično priznaju politički poraz.